Muzičku školu prvog i drugog stupnja i glazbenu školu Ivan Plemeniti Zajc pohađa nešto više od 500 učenika. Niti jedna od škola u trenutnim prostorijama nema dobre uvjete, dok izvana obnovljena zgrada škole na Musali zjapi prazna. Razlog? Nedostatak novca za uređenje interijera i politička blokada Mostara. Imamo vrlo skučen prostor, a prelaskom u tu školu dobili puno kvalitetniji prostor i naravno puno kvalitetniji nastavni proces. Glavni inicijator spajanja škola, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, započela je seriju sastanaka sa ravnateljima škola, kantonalnim ministrom obrazovanja i predstavnicima gradskih vlasti. Ambasador Berton kaže da su financijska sredstva za dovršetak radova na školi spremna. Ono što bismo voljeli vidjeti je da se politika isključi iz cijelog procesa. Nije nikakva tajna da se misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini dugi niz godina zalaže za uklanjanje diskriminacije i segregacije svih škola u Bosni i Hercegovini. Ovdje se radi o muzičkim školama. Muzika je univerzalni jezik. Varijanta spajanja škola preko gradskog vijeća trenutno nije moguća, kaže pročelnik odjela za društvene djelatnosti grada Mostara. Po zakonu u tom slučaju gase se postojeća dva pravna subjekta, formira se novi pravni subjekat, muzička škola, kako odluči da će se zvati gradsko vijeće, a odluku o osnivanju novog pravnog subjekta donosi gradsko vijeće. Znači, dok se ne ustanovi gradsko vijeće, nemamo pravnih pretpostavka da izvršimo ujedinjavanje. Dok se sve strane ne dogovore, mladi mostarski glazbenici nastavljaju svoje talente brusiti u neuvjetnim prostorijama. Prvi korak ka spajanju škola bit će veliki zajednički koncert na otvorenom, najavljen za kraj školske godine.